Veliki pozdrav svima. Vi ste u rubrici DCA ulaganje petkom na kanalu teme Ako ste možda prvi put ovdje, svaki petak donijeli smo odluku godinu dana, 52 tjedna, da ću ulagati u tehnici dolar cost average 100 dolara svaki petak i da ću u ovom, ovim videima petkom pokazivati što ja to kupujem. Pravila je, nema prodavanja, nema ničega, samo kupujem, dokupljujem kriptovalute godinu dana i onda je moj cilj to pustiti i da vidimo kako će se taj portfelj ponašati u bulu, što može napraviti kad tržište eksplodira i tako dalje. Mi smo u epizodi 31, što znači 3100 dolara do sada sve skupa će biti ulog. Tržište nam je išlo na ruku za ovu tehniku, što znači da je tržište malo padalo i za ovu rubriku navijamo da još pada tako da bi mogli povoljnije ulaziti u projekte. Isto tako, poziv svima večeras se vidimo u 9 sati u live streamu. Ako pratite naše live streamove, svakako bacite oko. Moram napomenuti, ja nisam financijski niti kripto savjetnik, ništa na ovom kanalu nije financijski niti kripto savjet, kripto tržište rizično. Vi za sebe uvijek sami donosite odluke. Ovu rubriku radim preko minjašnice Bybit. mjenjačnica Bybit je među 10 najjačih svjetskih mjenjačnica mislim da su još uvijek na broju šest. Slobodno napravite nalog preko linka koji vam stavljam ovdje dolje u opisu u opisu ovoga videa. Čisto ćemo baciti oko samo na stanje da vidite 2623 dolara imamo što znači da smo 500 dolara otprilike u minusu i da bog da bio još veći minus. Ali dobro, šta je tu je? Bitcoina imamo najviše, pozicija broj 2 je XLM, onda ide Cardano, Phantom, Ethereum, Link, Algorand, Matic, nešto sitno, Apa, XRP, I, ICP, EGLD, Arbitrum i dolje se ne vidi HBAR, nema nešto sitno, 23 dolara dolje ispod ove linije, ga tu ne vidi. Idemo se prebaciti spot trading da odradimo odmah prvu, prvu kupovinu i danas sam namijenio 45 dolara za Bitcoin. Moja druga kupovina biti će XLM, stavljam 15 dolara, buy XLM. Moja treća kupovina biti će Matic. U poligon Matic ćemo staviti danas 5 dolara. Buy Matic Buy. Moja četvrta kupovina biti će, bit će Ethereum. Na Ethereum danas stavljamo 10 dolara. 10 dolara Ethereum, buy Ethereum, buy. Nakon Ethereuma i Cardano će danas biti moja kupovina ADA. 10 dolara na Cardano. Buy ADA, buy. Idemo dalje. Fantom. 0.20 fantoma ćemo kupiti za 10 dolara. Buy phantom buy. Idemo na link. Na link ćemo staviti 5 dolara. Buy link. Kupili smo link. Ispucali smo stotku za ovaj petak, ali ostanite dvije sekunde. Poziva vas, ako još niste, dajte mi četvrti razlog. Pogledajte ovaj video, pogledajte tri razloga, moja razloga, tri. Zašto ljudi ne kupuju Bitcoin, šta ljudi kažu, šta vi kažete. I zato pogledajte ovaj video.